Bajram stiže, majka ručak sprema, Bajram stiže, moga babe nema. Kraj koga ću u safu stajati, s kime namaz bajramski klanjati. Ko će mene u krilo staviti, poljubiti, lijepo darivati. Nemam kome poljubiti ruku, i se nadam kakvom bajramluku. Majka će me lijepo uredit, pa ću babin mezar zijaret. U dženetu babina je duša, kad Fatihu uči, ona sluša. Dragi babo, na te mislim često, za sofrom je prazno tvoje mjesto. Al ne sumnjam, nit se sumnja javlja, jer nas Allah sve na kušnju stavlja. Allah daje, Allah i uzima, kod Allaha svako mjesto ima. Bajram stiže, ipak se veselim, imam majku i sa njom bajram dijelim. Bajram je maj rani, napolju još hladna jutra. Bajramska sofra napola prazna, sa sofrom dvoje čuti. Tišina teška pritisla, riječ svaka kao nož reže. Govori mati, srce stisla, drhtave ruke steže. De jedi sine dok je još vruće, čorba je baš ukusna. Stigao bajram do naše kuće, najveći blagdan naš. I samo evo ispekla mati, vidi ga mehko duša. Poslije majko, možeš ga dati, ja bih baklavu da kušam. Ne mora uvijek baklava biti, zahmet je da se sprema. Mogla si majko spremiti ti kako je Amrina njena. Ej, dijete, ove su godine orasi skupi, para je malo da se kupi, a naš već je, evo, godine dvije kako rod dao nije. Evo ti, sinko, jabuka, zdrava, žuta, ali dijete majku ne sluša. Rumeni jabuka iz njenog skuta, ono bi baklavu da kuša. Pogledaj, sine, kako je sočna, glatka, sadio rahmetli babo tvoj. Ako i budem djevka kratka, nek jede, sine moj. Ostavi majku jabuku neka, kasnije može da čeka, ja bih baklavu jesti htio, možda će poslati tetka. Znam da je jabuka slatka i fina, a meni baklave daje. Možda se ipak sjeti strina ili čerka da iđe smaje. Ako bi suzo srce da skrije, a vrijeme vuče se sporo. Blijedu svjetlost mjesec lije i jacija će skoro. Usnulo dijete mirno spava, vjetar prozore trese, pred njim tepsija i baklava i u snu mu je majka iznese. Jeca mati teška je suza njena, miluje djetinju ruku mehku, u ruci jabuka nezagrižena, a suze teku, teku i teku.